ko će danas dobiti tu pomoć, ona će dobro doći. To je činjenica. Ali ajmo sad razgovarati zašto smo se kao društvo doveli u situaciju da se kroz niz jednokratnih pomoći rješava stvar koja se mogla riješiti na sustavan način. Dakle, čini mi se da je ovo peta ili šesta tranša jednokratne pomoći u dvije godine. Covid, nakon toga inflatorni, energetski, kako god ih je vlada nazivala. Istovremeno, vlada nije htjela promijeniti formulu usklađenja mirovine sa inflacijom. Dakle, odbili su prijedlog koji smo uputili prije dvije godine na početku inflatorne krize da se promijeni način usklađenja mirovina. Da se način usklađenja mirovina promijenio, umirovljenici, kada govorimo o prosječnoj mirovini, dobijali bi samo zbog promjene načina usklađenja danas 30 ili 40 eura više mjesečno. Samo zbog promjene načina usklađenja. Pomnožite to sa godinu dana, pa bi vidjeli koliko bi stvarno dobili. Sljedeća stvar koju je potrebno napraviti je uvođenje trajnog dodatka koji će uskladiti mirovinu sa stvarnim kretanjima troškova života u Hrvatskoj. Ali ono što je najvažnije, ne mogu umirovljenici biti dovedeni u situaciju da moraju očekivati hoće li vlada, Plenković ili kogod odlučiti da im se isplati jednokratni dodatak. Dakle, ajmo ovako. Da li u Hrvatskoj ima korupcije? Ima li netko od vas ko misli da u Hrvatskoj nema korupcije? Ja mislim da nema jedne osobe u ovoj zemlji koja ne smatra da je Hrvatska visoko korumpirana država. I onda ću vas ja pitati, je li problem onaj koji na tu činjenicu upozori ili onaj ko se u tim riječima prepozna, digne na zadnje noge i onda koristi izlazak iz crkve i smise da bi sasuo drvlje i kamenje na nekoga kojih je u stvari opravdano prokazano. Nije Milanović ništa ukrao, ukrali su oni koji kradu željezo, oni koji kradu milijardu iz INA-e, oni koji kradu u aferi plin za cent, oni koji kradu u aferi mreža i tako dalje i tako dalje. Oni su ukrali, i to ne samo Božić, Novu godinu, oni su nam ukrali svaki dan u 8 godina od kad su ponovo na vlasti. Odbor je 15.12. donio odluku o početku kandidacijskog procesa unutar SDP-a. Na sljedećoj sjednici predsjedništva ćemo definirati datume i rokove kada će pojedinci i naše organizacije moći istaknuti svoje kandidature. Za razliku od drugih političkih stranaka u Hrvatskoj, naglašavam svih drugih političkih stranaka u Hrvatskoj, mi smo u našem kandidacijskom procesu potpuno transparentni i otvoreni. Kada kandidature dođu, o njima ćemo raspraviti na stranačkim tijelima, predložiti ih predsjedništvu u glavnom odboru, ali, ja vam u ovom trenutku ne mogu reći kada će to biti. A znate zašto vam ne mogu reći kada će to biti? Jer mi ne znamo kada će biti izbori. Izbori moraju biti do kraja 9. mjeseca, mi ne znamo kada će to biti. I legitimno pitanje koje ja sada postavljam, ne nužno vama jer mi ni vi ne možete dati odgovor na to, nego onome ko odlučuje, ajde brate reci kada će biti izbori, da svi znamo.